Udruga Vukovarski leptirići u Vukovaru već godinama je sigurna oaza za roditelji djece s poteškoćama u razvoju, te ne samo s područja grada Vukovara, već cijele Vukovarsko-srijemske županije, pa čak i Osječko-baranjske i Brodsko-posavske. Naime, svi roditelji ovdje dovode svoju djecu, ali ovdje djeca mogu dobiti svu potrebnu terapiju. Nedavno je Udruga Vukovarski leptirići između ostaloga i od resornog ministarstva dobila zeleno svjetlo za proširenje svojih usluga, a sada su nam predstavili proširenje senzorne sobe i kabineta za potpomognutu komunikaciju, a sve to zahvaljujući donaciji Caritasa od 17.000 eura. U Hrvatskoj je sve više djece koje trebaju neku vrstu socijalnih usluga. Do 2023. godine na području Vukovarsko-srijemske županije tek su bila 2 pružatelja takvih usluga kojima su se roditelji mogli obratiti za pomoć. Danas u Hrvatskoj taj broj je 54 pružatelja socijalnih usluga upravo za djecu s teškoćama u razvoju, a tu ne ubrajamo dakle sve ono što rade naše ustanove kojima je osnivač Republika Hrvatska. Na ovaj način gdje se ujedinjuje i civilni sektor udruga, ali ne samo udruga, nego roditelji koji osjećaju koje su potrebe, pa onda k tome lokalna, regionalna zajednica, drugi ljudi koji u svom poslanju također žele pridonijeti i poboljšanju socijalnih usluga, kao što je Hrvatski Caritas. Svi koji su bili nekakvi kamenčići, odnosno mali motori, dali svoj doprinos da imamo zaista krasan primjer kako se u malo godina s malo truda, pa ja ću čak reći i malo financijskih sredstava može napraviti puno. Mi smo kroz onih 20 pružatelja socijalnih usluga imali u mreži mogućnost, odnosno ugovorenu količinu za negdje oko 1000 korisnika na području cijele Hrvatske. Danas sa 54 pružatelja, gdje su mahom dakle udruge, taj broj djece koji će sada imati pristup svim ovim socijalnim uslugama prešao je broj od 4300. Udruga roditelja djece s poteškoćama u razvoju Vukovarski leptirići od početka je primjer odličnog rada, a među prvima su prepoznali potrebu rane intervencije. I zato što nam ovakvi primjeri trebaju biti dodatan motiv da osiguramo dovoljno sredstava, da kvalitetni i stručni radnici upravo onda kad je najpotrebitije, a najpotrebitije u ranoj fazi pomoći sa ranom prevencijom, sa na vrijeme određenom stručnom procjenom, da zaista imamo kapilarno raširenu mrežu i pružatelja kvalitetnih stručnjaka koji će onda pomoći i djeci, ali i njihovim roditeljima. Zbog toga smo u posljednje 2 godine samo za ugovaratelje više nego utrostručili iznos koji država izdvaja i osigurava pružateljima socijalnih usluga. Početkom ove godine povećali smo i cijene kako bi onda i udruge i svi ostali koji se ovom vrstom socijalnog rada bave mogli na što kvalitetniji način pružati te usluge i mi ćemo sasvim sigurno takvim tempom dakle nastaviti i dalje. Od srca jedno veliko hvala na svemu što činite, ujedno i čestitam na svim dakle projektima koje ste realizirali uz podršku lokalne zajednice, grada, županije, a onda sasvim sigurno da ništa manje nećemo odoljeti da vam u tome pomognemo i mi kao resorno ministarstvo. Trudimo se, radimo svi skupa. Uspjeli smo samo zato što smo imali podršku, razumijevanje od donositelja odluka, što na lokalnoj razini, tako i na nacionalnoj. I obzirom da svi znaju koji su u neprofitnom sektoru, koliko zapravo svi ti projekti, izvješća, pisanja i tako dalje iziskuju mnogo posla, tako smo i mi se uhvatili s tim u koštac i samo radimo. Vrlo rijetko se osvrnemo unazad da vidimo gdje smo i što smo to postigli i sada smo odlučili da se osvrnemo unazad, da vidimo gdje smo, koliko smo postigli, da naše uspjehe i rezultate proslavimo sa svima vama koji ste uz nas. Prvenstveno bi se zahvalila
našem državnom tajniku, gospodinu Zvonku Milasu, koji je zapravo zaslužan što smo mi uz, naravno, podršku našeg gradonačelnika, što smo mi 2017. godine ušli u mrežu pružatelja socijalnih usluga. Veoma sam zahvalna i našem gradonačelniku, gospodinu Ivanu Penavi, bez kojeg ne bi postigli ovo što jesmo, bez njegovog razumijevanja i podrške. Na samom početku dobili smo ovaj objekt, imali smo tek 3 kabineta, cijeli objekt je bio u derutnom stanju i uvijek imao za nas vremena i sluha i kako smo iznosili sve naše probleme, tako je imao razumijevanja, dobijali smo jedan po jedan kabinet dok nismo zauzeli sve i sada djelujemo u prostoru od 579 metara kvadratna. Želim se zahvaliti i Ministarstvu rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike, ministru gospodinu Marinu Piletiću i cijelom njegovom timu, zato što uz svo ovo vrijeme od kako je ministar na vlasti imamo doista njihovu podršku i ono što je najvažnije, imamo dobru komunikaciju, dijalog, razgovaramo o svim našim poteškoćama i problemima i na kraju, evo, od prošle godine, nakon sastanka, riješili smo sve naše probleme. Ministarstvo nam je omogućilo više socijalnih usluga, zapravo duplo, obzirom na velik broj djece s teškoćama u razvoju, cijenu socijalnih usluga, tako da smo uspjeli povisiti plaće i evo danas možemo lijepo poslovati. I posljednji ugovor, evo prije mjesec dana smo dobili ugovorene 2 nove usluge, to je usluga stručne procjene i poludnevni boravak za 10 djece. U prostoru udruge Vukovarski leptirići održano je svečano otvorenje nove senzorne sobe, kabineta za potpomognutu komunikaciju te proširenje kabineta za radnu terapiju. I vi ste svi dio te naše obitelji, zahvaljujući pomoći i podršci koju pružate za 250 djece koji svakodnevno koriste naše terapije, koji sa svojim roditeljima ovdje dolaze, dobijaju potrebnu podršku djeca, ali i roditelji, međusobno družeći se u razgovorima i podršci s terapeutima i s razmjenom iskustava. Kao što svi znate, u udruzi Vukovarski leptirići provodimo terapije senzorne integracije, vježbu svakodnevnih vještina, pružanje psihološke podrške, neurofeedback metodu. Od nedavno provodimo i potpomognutu komunikaciju, to je jedan od novoopremljenih kabineta. Također pružamo i vježbe kineziterapije. To sve provodimo za djecu koje imaju poteškoće u razvoju. One najčešće poteškoće s kojima se mi susrećemo su poteškoće, razvojne poteškoće, znači zastoj u psihomotornom razvoju, djeca s autizmom, s Down sindromom, djeca sa epilepsijom, cerebralnom paralizom, također djeca s problemima u ponašanju, s teškoćama u učenju, te djeca koja nemaju odgovarajuću roditeljsku skrb. U udruzi Vukovarski leptirići jedan od najvećih i najznačajnijih projekata koji je evo sad urodio i plodom ugovaranjem usluge s ministarstvom bio je i projekt poludnevnog boravka koji je bio organiziran za 40 djece, 20 djece predškolske dobi koja nisu bila uključena u redovite vrtiće i odgojno-obrazovne programe, te 20 djece školske dobi gdje smo mi pružali produženi stručni boravak. Oni ovdje, i dalje ga pružamo, oni ovdje imaju priliku učiti, družiti se, socijalizirati se, kvalitetno provoditi slobodno vrijeme. Imaju priliku ići na sportske aktivnosti gdje preko ljeta organiziramo odlaske na bazene, preko zime organiziramo odlaske na klizanje, sve uz stručno vodstvo našeg kineziologa i našeg trenera. Također, jako nam je važno
podrška ministarstva, povećanje cijene socijalnih usluga, jer kao što svi znate mi jako puno ulažemo u opremu kabineta, također i u edukaciju djelatnika. Nijedan naš djelatnik nije mogao doći s fakulteta i početi raditi ovdje s djecom s teškoćama bez dodatnih edukacija. U daljnjem obilasku vidjet ćete kabinete koji su itekako bogato opremljeni i u koje je uloženo dosta novca. Moram spomenuti da smo u gradu na tom dešavanju na kojem smo se upoznali, mi prezentirali Tobi komunikator koji se osobito svidio djelatnicima Caritasa. To je jedno čudo tehnike, što bi ja rekla, jedno suvremeno pomagalo za onu djecu koja su neverbalna i nažalost nikada neće moći progovoriti. To je njihov način komunikacije sa svijetom, način iskazivanja njihovih emocija i potreba, gdje vi pogledom oka pišete i sastavljate rečenice, a taj Tobi komunikator to izgovara umjesto vas. Neurosenzorna integracija zapravo je jedan proces koji uključuje primanje i obradu informacija mozga, koji mozak zapravo prima iz različitih naših osjetilnih sustava, odnosno sustava za vid, sluh, njuh, okus, dodir ili pokret. Ukoliko djeca nemaju pravilnu obradu tih informacija, u tom slučaju oni prekomjerno ili nedovoljno reagiraju na različite podražaje iz okoline koji su nama normalni ili uobičajeni, ili pak mogu žuditi za određenim intenzivnim vestibularnim proprioceptivnim kretnjama koje, da bi nadomjestili dakle, taj nedostatak. Ovdje u udruzi nastojimo, naš je cilj da djeca kroz igru, da upravo dobivaju te podražaje koje im nedostaju ili da se navikavaju na one podražaje koje im inače smetaju. To postižemo sa svom ovom opremom koju ovdje imamo. Pa tako djeca se mogu penjati, provlačiti kroz tunele, ljuljati na ljuljačkama, spuštati na tobogan, igrati se u bazenima s lopticama i zapravo cilj nam je ta regulacija tih osjetila. Ono što sve se ovdje čini kao igralno, zapravo to ništa nije igra, dakle djeca na ovaj način učete neke motoričke vještine koje nekom dolaze prirodno, ali ovdje oni doslovce moraju učiti koji ima poteškoće recimo u razvoju. Tako je, mi njih zapravo nastojimo pripremiti da oni kad u svakodnevnom životu da im ti podražaji ne smetaju. Znači oni su ovdje izloženi velikom broju podražaja i na taj način oni se navikavaju kad jednoga dana izađu na ulicu da im ne smeta da budu u parku, na primjer lampice od bora i slično. Na neke stvari koje nama osobno ne bi smetale. Najviše u principu mi radimo na tome da djeci prikažemo kako, ajmo reći, vanjski svijet utiče na sve nas. Proširenje senzorne sobe omogućuje je Hrvatski Caritas donacijom od 17.000 eura. To je sve krenulo od jedne najobičnije šetnje, vukovarskom šetnicom od prije godinu dana kada su prezentirali rad svoje udruge. Ja sam pristupio jer je Hrvatski Caritas zajedno s ostalim Caritasima imao svoj team building u Vukovaru i susreo sam dakako osobe koje su pokušavale prolaznicima protumačiti čime se bave i pitao sam ih čime se bavite, rekli su, pitao sam imate li potreba kakvih i rekli su da imaju. Ja sam rekao javite se, pokušat ćemo nešto izvidjeti kako vam pomoći. Posebno me obradovalo da suradnja između udruge vukovarskih leptirića već postoji od prije. Kao što je bilo spomenuto s Caritasom Đakovačko-osječke nadbiskupije, to je bila odmah direktna jedna poveznica, budući da Đakovački, Osječki i Vinkovački Caritas omogućavaju tople obroke i to oko 4000 obroka godišnje. Nama je to bio odmah poziv i otvorena vrata da se i Hrvatski Caritas odvaži pomoći vam. Zato evo, ono što je bilo danas rečeno, mislim da u jednom sinergijskom djelovanju ministarstva, grada, udruga, cijelog društva pa i crkve koja je uvijek pokazivala da su joj krajnji korisnici uvijek u fokusu, bilo da su to mladi, bilo da su stariji, bilo da su beskućnici, a ovo korizmeno vrijeme u kojem se sada nalazimo daje još jedan poticaj svemu tome da kao društvo možemo odgovoriti na sve izazove koji pred nas dolaze. Zato bih koristio i priliku i ove konferencije poslati poruku pred Uskrs da je dobro činiti dobro, budimo svi zajedno na strani dobra, ljudi koji su u potrebi i u raznim potrebama nalaze se u našem susjedstvu,
volje ako ima, naći će se i sredstva da život u Hrvatskoj doista bude lijep, da se možemo osloniti jedni na druge i to je, ja vjerujem, onda uspjeh za jednu dobru, sretnu, uspješnu i blagoslovljenu Hrvatsku. Mislim da današnjim primjerom smo to pokazali i volio bih da se ovaj primjer i preslika na sve segmente našega društva. I što još reći? Za kraj želim vam prije svega svima u srcu mira koji nam je doista potreban, jedne staloženosti da budemo u jednom razumnom odlučivanju za budućnost naše Hrvatske, a svakako djeca i mladi jesu budućnost naša i zato evo i s ovog mjesta mogu poručiti da i crkva u Hrvatskoj, posebice Caritas, bit će uvijek na strani onih kojima je pomoć potrebna. Udruga Vukovarski leptirići djeluje i radi u prostoru grada Vukovara, a na gotovo 580 četvornih metara uredili su 7 kabineta za rad i veliku sportsku dvoranu s vrhunskom opremom. Ponajprije zahvaljujući trudu, radu članova, odnosno roditelja djece s teškoćama u razvoju od kojih je zapravo sve krenulo i na čijim leđima zapravo i počiva sav cjelokupan rad ove udruge. Ostvarili su se impozantni rezultati, dakle, ovo sve što je vidljivo kroz materijalni nekakav oblik, naravno da je puno u tome svemu truda, energije, rada. Ja se moram zahvaliti naravno i Viktoriji i svim i bivšim članovima udruge i svima onima koji su to danas i koji će tek postati, koji će svojim trudom, radom premostiti tu jednu potrebu da u onom dijelu u kojem država kroz institucije nije u stanju riješiti ove doista teške životne okolnosti, a kojima ne treba puno, ali ipak i država, jednako kao i grad, kao i sastavni dio te države, postoje mehanizmi, sredstva koja smo evo na jedan mudar i pametan način iskoristili upravo zahvaljujući i samom ministarstvu i svim drugim dionicima tog procesa i pružili potporu prije svega djeci, obiteljima, roditeljima kroz nekakve buduće planove, evo koje sad predsjednica nije iznijela, to ćemo nastaviti činiti i u buduće. Nadam se ovoj sinergiji, jer to je jedini put kako možemo doći do kvalitetnih rezultata. A Viktorija sa suradnicima je postigla ono što je nama cilj, da je kroz jedno, ja ću sad reći iz aspekta gradonačelnika, jedno lokal patriotsko promišljanje učinila kroz ovaj oblik brige i rada Vukovar centrom, barem kad su u pitanju Vukovarsko-srijemska, ali i susjedne dvije županije, Brodsko-posavska i Osječko-baranjska, gdje korisnici dolaze iz cijelog tog područja. Viktorija će me ispraviti ukoliko još griješim, ukoliko ima i s nekog šireg područja, ali to prije svega govorim u kontekstu kvalitetnog rada ljudi koji su uposleni. Ovdje govorimo o 24 uposlene osobe trenutno, dakle impozantan broj. To sve skupa ne bi bilo moguće da nije bilo mudrog vođenja same udruge, ogromne žrtve, a naravno nas ovdje ostalih da to podržimo i sa razine grada, županije, ministarstva, drugih pratećih službi i siguran sam evo da će taj trend i takva suradnja na korist prije svega korisnika, djece, obitelji biti prezentirana i u vremenu koje je pred nama. Zaključeno je kako su Vukovarski leptirići jedan od najvećih i najkvalitetnijih pružatelja socijalnih usluga u Hrvatskoj. Ovdje se jednako vodi računa o postupcima usmjerenima prema djeci, kao i prema njihovim obiteljima, kao i o prilagodbi novonastaloj situaciji.